Dobar dan svima i dobrodošli natrag na YouTube kanal Veliki dioničar. Danas nastavljamo serijal investicije budućnosti, te ćemo u drugoj epizodi pričati o Big Data i cloud uslugama i servisima. Danas ćemo provjeriti što je to zapravo cloud computing, te koje prednosti zapravo donosi u poslovnom svijetu. Isto tako ćemo i provjeriti što je to Big Data usluga, od čega se sastoji i što specificira takvu vrstu usluge. Prije nego što se bacimo na posao, htio bih vam skrenuti pažnju na 3 stvari. Prva je klasična stari Patreon na kojem objavljujem često svoje odluke o kupovini novih dionica, kriptovaluta, važne informacije o svijetu dionica. Druga stvar je povremena Zoom druženja koja se organiziraju za ekipu s Patreona, te i treća, najnovija stvar je Discord chat, kojem također možete pristupiti ukoliko ste član mog Patreona. Za više i za pristup Patreonu provjerite link u opisu ovog videa. Cloud computing je u biti revolucionarni koncept koji nudi novi način pristupa osobnim podacima i aplikacijama koji više nisu smješteni na računalu, već su u takozvanom oblaku. To u biti znači da programu, evidencijama, dokumentaciji možete jednostavno pristupiti s većeg broja uređaja u bilo koje vrijeme i s različitih lokacija. Prednosti cloud usluga su prije svega centralizacija, što znači da su podaci centralizirani i pohranjeni su na jednom mjestu gdje su stalno dostupni, što korisniku omogućava i mobilnost. Druga prednost je svakako i dostupnost, što znači da do servisa i usluga se pristupa putem različitih lokacija gdje naravno i postoji internet veza. Big Data je tehnologija koja se služi za prikupljanje, obradu i analizu velike količine podataka. Otuda je zapravo ime Big Data, odnosno veliki podaci. Podaci mogu biti raznoliki, strukturirani, nestrukturirani, a generiraju se i pristižu velikom brzinom i to u različitim intervalima, ponekad u realnom vremenu, a ponekad i ne, što ih čini vrlo složenim za analizu. U samoj biti zapravo skupljanje i skladištenje velikih količina podataka i nije ono što čini Big Data tehnologiju. Upravo mogućnost obrade i analize tih podataka čini tu njihovu tehnologiju vrlo vrijednom. Podaci koji se prikupljaju dolaze iz različitih uređaja ili sustava koje koristimo. Čisto za primjer to su naši pametni telefoni, pametne narukvice ili satovi, pametni hladnjaci, bankomati i sl. Najjednostavnije rečeno, pametni uređaji omogućuju prikupljanje tih podataka, a oni se zatim šalju, obrađuju na analizu i vraćaju se u obliku koji mi možemo razumjeti i upotrijebiti. Prva korporacija koju bih htio spomenuti ovdje je svakako Microsoft, a prije svega riječ je o njihovoj cloud usluzi. Vjerujem da mnogi od vas su već sigurno korisnici ove usluge, a ovdje možemo vidjeti detaljnije što nude u vezi svojih cloud usluga. Microsoft aplikacija nudi, kao što možemo vidjeti, i osobni prostor za pohranu podataka u oblaku na servisu koji zovu OneDrive. Na taj način se omogućava i povezivanje više korisnika putem ove usluge, lakše dijeljenje svih mogućih podataka i datoteka, ali isto tako i dosta velika sigurnost koju nude za svoje internet usluge. Ovdje možemo sada vidjeti poseban odjeljak na njihovoj službenoj stranici koja se prije svega tiče sigurnosti u oblaku. Možemo vidjeti i njihovo objašnjenje zašto je važna sigurnost u oblaku. Prije svega navode kontrolu korištenja rizičnih aplikacija, možemo vidjeti kako to izgleda u realnosti, vidimo sva rješenja koja nude. Njihova cloud aplikacija i usluga je dostupna osim za osobna računala, laptope, također i za pametne telefone, ali i za druge uređaje kao što su tableti s kojih se može spojiti na cloud uslugu. Cloud usluge su najviše doživjele svoju ekspanziju za vrijeme 2010. godine, ali prošle godine u doba COVID krize smo sigurno vidjeli njihovu primjenu u velikom obliku. Ono što trenutno gledamo je Microsoft korporacija koja nije možda čisti primjer korporacija koja nudi samo cloud usluga, ali vjerujem da njihova cloud usluga je sigurno budućnost i ono što nas zanima u ovom trenutku. Upravo je cloud usluga ono što daje dodatnu diverzifikaciju od strane ukupnih prihoda korporaciji Microsofta, što ih čini također izloženim na više područja. A na ovoj skici možemo i vidjeti koliko su sve zaradili i koliko im raste čak i rapidno zarada od upravo cloud usluga. Nakon Microsofta slijedi nam Salesforce korporacija koja je krajem 90-ih i početkom 2000-ih bila jedna od pionira korporacija koja se bavila ponajviše cloud uslugama. Ovdje možemo vidjeti njihove rezultate iz 2019. godine gdje su nadmašili konkurenciju, prije svega Microsoft, Adobe, ali isto tako i Oracle. Za razliku od Microsofta, kod Salesforcea je prije svega cloud usluga prvenstveni izvor zarade. Price to earnings ratio iznosi 48, što je neki prosjek za ovu granu industrije, a povrat na imovinu iznosi oko 6,3%. Ovdje možemo vidjeti ukupno povećanje njihove ukupne zarade od cloud usluga. O Salesforce korporaciji sam puno više pričao na svom Patreonu, pa ukoliko vas i to zanima možete provjeriti. A ovdje ukratko možemo vidjeti najveću borbu za cloud servise. Nakon Microsofta i Salesforcea za kraj sam ostavio IBM korporaciju koja je svakako jedan od pionira u razvoju računalstva i informacijskih tehnologija u svijetu. Kao jedno najmodernijih rješenja za prikupljanje, obradu, ali i analizu podataka, ovdje vam želim skrenuti pažnju na IBM-ov Cloud Bake for Data.
Ovdje je riječ o integriranoj cloud platformi koja čini zasebni dio ukupne ponude IBM Cloud Pak platformi i služi za obradu te analizu podataka. Kao što se navodi u ovom službenom članku, u poslovne procese implementira se napredni AI i služi za modernizaciju načina kako tvrtke prikupljaju, organiziraju i analiziraju podatke. Najveća vrijednost ovog sustava leži u činjenici da je kompletan set alata i servisa potrebnih za kompletan rast podacima implementiran u jednu integriranu platformu, što čini troškove za hardversku infrastrukturu manjima, te se isto tako i smanjuje potrebno vrijeme, ali i resursi, što se tiče implementacije i ukupnog održavanja. Onaj tko malo detaljnije prati IBM korporaciju i njihove dionice sigurno da je svjestan činjenice da je ova korporacija dionica u posljednjih 10 godina ipak nešto u padu. Ono što veseli je sigurno činjenica da u proteklih godinu dana su u plusu u prosjeku preko 15%. Ono što bih htio još svakako jedanput spomenuti je da ove korporacije nisu ideja niti prijedlog za kupovinom, nego čisto samo informativni i zabavni karakter, a na vama je da odradite svakako dubinsku i detaljnu analizu. S ove 3 korporacije smo došli do kraja ove druge epizode Best Buy serijala. Sigurno da postoji još mnogo korporacija i dionica koje su orijentirane na cloud big data usluge. Ukoliko želite, možemo napraviti još jedan detaljniji video, a do sljedećega puta i do slušanja i gledanja, lijep vam pozdrav i sretna ulaganja!